za početak dobar dan svima i hvala vam što ste došli u ovako velikom broju. Razlog ove konferencije za medije danas koju smo sazvali je rješenje Visokog upravnog suda nastavno na zahtjev za ocjenu zakonitosti novog modela prikupljanja komunalnog otpada na području grada Zagreba i tog zahtjeva za ocjenu zakonitosti koje su podnijeli Udruga za zaštitu okoliša Resnik, gospodin Marinko Blažević u ime predstavnika suvlasnika mjesnog odbora Bruno Bušić, Udruga Ekologija grada, ali i još mnogi drugi. Ovo rješenje Visokog upravnog suda dokazalo je ono na što smo upozoravali prije nego što je odluka donešena, a to da je ovakva odluka nezakonita, te da Gradska skupština nije smjela donijeti, izglasati ovakvu odluku. Ovom odlukom ukidaju se cijeli dio kažnjavanja korisnika, a u stvari to kažnjavanje korisnika građana grada Zagreba je bio jedini temelj ove odluke grada Zagreba, jer grad apsolutno ništa drugo po pitanju uspostave sustava gospodarenja otpadom nije napravio. Razlog je taj što je grad Zagreb na čelu s Tomislavom Tomaševićem i Gradska skupština na čelu sa gospodinom Joškom Klisovićem lažno i zlonamjerno iznijela činjenicu Visokom upravnom sudu i očitovala se da je u gradu Zagrebu provedeno RFID čipiranje spremnika za odvoz otpada, kao i da postoji elektronska evidencija o odvozu otpada na području grada Zagreba. Jasno je da to apsolutno ne postoji, jer od 2022. godine se od toga odustalo, grad nije napravio apsolutno ništa po tom pitanju, a baš je tu RFID čipiranje i evidenciju koja je po zakonu nužna, Visoki upravni sud ocijenio kao nužnu da bi ovakav sustav dalje funkcionirao. Vas pozdravljam, evo i ovom prigodom. Udruga za zaštitu okoliša Resnik je, pored već spomenutih, podnijela zahtjev za ocjenu zakonitosti navedene gradske odluke. Međutim, evo samo da se nadovežem, da ne ponavljamo, gotovo iz identičnih razloga, jer su svima jasni i razvidni, u pogledu sustava naplate odvoza miješanog komunalnog otpada u gradu Zagrebu, koji je nezakonit, koji je na kraju krajeva, mi ćemo to dokazati u postupku i u tužbi koju najavljujemo Ustavnom sudu Republike Hrvatske. Međutim, iznenađuje nas zapravo da je Visoki upravni sud, pored ukidanja odredbi koje su isključivo vezane uz odluku Ustavnog suda oko neodrživosti kažnjavanja, znači kolektivnog kažnjavanja, što je bilo već od početka jasno, i upravo nas iznenađuje da takvi prijedlozi odluka izlaze iz stručnih službi grada Zagreba, dakle unaprijed se zna da su to neustavne prijedlozi odluka, da isto takve neustavne odluke donosi Gradska skupština grada Zagreba i da takve proizvode strašne učinke.